Ovacijama su Brođani ispratili glumce i amatere nakon duboko emotivne i iskrene predstave o borbama, posrtajima i pobjedama psihički oboljelih. Koliko si daju truda, za razliku od puno zdravih ljudi koji to ne čine, zaista ovo je ono nešto što svakog od nas tjera napred i za bolje i više. Ljude sa toliko duše i toliko emocija i toliko želje i volje da mogu, dala bi im dušu i srce. Evo. I ljude od struke dirnule su snažne poruke koje su društvu, što se smatra normalnim i zdravim, poslali drukčiji. Večeras je Slavonski Brod napravio ne jedan, nego tri koraka i više naprijed. Večeras smo vidjeli nešto što je nikog nije ostavilo ravnodušno u ovoj dvorani, ali isto tako smo svjedočili koliko jedna udruga može napraviti na destigmatizaciji. Jer uz bolest katkad se još teže boriti s predrasudama. Društvo stigmatizira ljude koji imaju psihičke smetnje. Priznao je to i na pozornici Tomislav. Htio bi to promijeniti. Da će ljudi progleda da mi nismo, ne znam, nekakvi luđaci ili ne znam šta, nismo neki, ne znam, nenormalni ili nešto šta, nego da jednostavno to uz uzimanje adekvatne terapije i sve i uz psihoterapiju to se može riješiti. Glumiti u predstavi o sebi izazov je bio i za Dražena. Prvi put sam bio za pozornice, znači nešto sam napravio, postigao sam cilj u životu i tako da. A iskustva Vrapčića u scenari su pretočili mladi glumci Luka i Matej. Njihove strahove i borbe, želju za prihvaćanjem ispričali su tečno, na trenutke čak duhovito. Na pozornici se događao život. Teatar to može, mijenjati svijet, uvjereni su. Da se ljudi zaista mogu promijeniti, da kroz bavljenje kazalištem definitivno mogu postati produktivniji, vedriji, veseliji. Mislim, ja znam da smo uspjeli zato što nam kroz dva mjeseca koliko su svi pojedinci tamo u toj udruzi napredovali. Napredovala je zapravo cijela zajednica. Nešto se pokrenulo. Mislim da je ovaj projekt i rad u ovoj udruzi pokrenuo ono najbolje u ljudima i toliko entuzijazma i motivacije nismo dugo vidjeli. Vidim da je izuzetno pozitivna atmosfera vezana za ovu predstavu, da su svi počeli o tome govoriti, da ljudi razmišljaju o tome i šta je mentalno zdravlje, šta mogu napraviti za sebe, šta mogu napraviti za drugoga. Jer porazno zvuči podatak da čak 70% osoba sa psihičkim smetnjama ne traži liječničku pomoć. Često i zato što se boje reakcije okoline, a potrebno je samo zaviriti u njihov film i razgovarati, razumjeti. To se može poštovanjem i ljubavlju. Poučili su nas Vrapčići, tako mali, a tako važni. Zavirimo još malo u vaš film, u studiju. Pozdravljam Dubravku Ergović-Novotni, doktoricu, dobar dan, dobrodošli. Biljana Jugović, Franjo Tomić, vidjeli smo vas na sceni, čestitam. Hvala. Recite mi prvo kako je sinoć bilo. Evo možda da, pošto je u manjini, gospodinu ipak damo prednost. Bilo je odlično. Osjeta neka atmosfera u dvorani da su ljudi disali s tom predstavom cijelo i smijali su se, neki su čak i plakali na kraju. Bilo je odlično. Vjerojatno prvi put na sceni. Prvi put, da. Uh-huh. Vi? Prvi put na sceni. I? Jeste zadovoljni? Kakve su kritike ukućana? Ukućani su vrlo ponosni. Uh-huh. Ponosni i onako, mislim da je bilo više od očekivanog. Koliko dugo ste uopće pripremali, mislim? Mi smo samu predstavu, samo vježbanje je trajalo preko dva mjeseca, ali prije toga se odigrao priprema za scenarij, pa uigravanje, smišljanje, čitanje scenarija. Dugotrajan proces. Dugotrajan. Osim što je gledateljima bilo zabavno, vidjeli smo u prilogu, osim što im je bilo poučno i što, kao što je rekla kolegica Višnja u prilogu, mnogi su se zapitali i počeli razmišljati zbog čega je ovaj projekt važan, zbog čega ste ga i kako pokrenuli. Željeli smo pokazati sposobnosti osoba sa psihičkim smetnjama, željeli smo pokazati da oni žive u zajednici, dio su zajednice, doprinose toj zajednici i da nitko nije dijagnoza. To je bila zapravo osnovna poruka koju smo ponijeli ovom predstavom.
kako smo simbolično rekli, nitko nije žučni kamenac, nitko nije povišeni tlak i isto tako nitko nije skizofrenija ili bipolarni poremećaj ili depresija. Svatko je čovjek. Nikom od nas neka dijagnoza ne on i bolest nije cijeli život. Čovjek je puno više od toga i prihvaćanjem, poštovanjem ljudi mogu pokazati svoje sposobnosti, a sve što svaki čovjek želi je upravo to, prihvaćanje, poštovanje i kako smo ovdje vidjeli, mladi ljudi naravno, a i svi mi želimo ljubav. Zašto ljudi danas ipak lakše kažu da imaju žučni kamenac ili da imaju visok tlak nego da imaju dijagnozu vezanu uz mentalno zdravlje? Mislim da je to zapravo jedan veliki neuspjeh naše psihijatrije i možda općenito psihijatrije, jer ne nosimo dovoljno tu poruku da ljudi nisu krivi za svoje psihičke smetnje. Nažalost, to je duboko ukorijenjeno vjerovanje da su ljudi krivi za svoj psihički poremećaj, da je to nešto radi što ih čini opasnima, neodgovornima, nestabilnima i da je to nešto što je neizlječivo. Upravo suprotno. Danas se psihičke bolesti mogu jako dobro liječiti, ali kao i sa svim drugim poremećajima, što je ranije javljanje, to je i bolji uspjeh. Ljudi radi stida, srama, kriju svoju bolest, ne javljaju se na vrijeme na liječenje i nažalost često dođu u stanjima kada je već manja mogućnost oporavka i ne tako dobar rezultat. Vratit ćemo se još ovom zdravstvenom dijelu ove priče. No, ono što mi je trenutno me zanima, vaše mišljenje koliko je ova predstava, vaš rad na predstavi sigurno terapeutski, to nam je jasno, pomogla zajednici u kojoj živite da razbija predrasude i da počinje destigmatizaciju ljudi koji imaju mentalne poteškoće? Ja mislim da je to jedan veliki korak. Prvi, ali najveći u razbijanju stigme. Zato što po reakcijama ljudi jučer nakon predstave, prijatelji, obitelj, pa medicinske sestre sa odjela, doktori, oni su svi znali da mi vježbamo. Oni svi znaju da smo mi stigmatizirani. Ali su shvatili da u stvari nemaju pojma šta se događa u našim glavama i koji je naš film. Dakle, ovakva jedna predstava zapravo je, kažete, i doktorima i medicinskim sestrama otvorila oči. Da. Čitala sam u materijalima koje sam dobila za pripremu emisije da je jako važan upravo u ovom procesu destigmatizacije kontakt, uspostava kontakta, približavanje. Sinoćna predstava, koliko je tome pridonjela? Mislim da je dosta, da ljudi nisu očekivali tako nešto. Mislim, mi smo to dugo vježbali. U biti mi se već dosta dugo poznajemo, mi se već dužimo godinama. I taj Matej i Luka su nas još uvjerili da mi to možemo izvesti tu predstavu. I stvarno možete? Možemo. Mi smo bili u početku, oni su dugo radili s nama i puno su nam pomogli. I dosta smo učili od njih. Oni su mladi ljudi, bez predrasuda, sa širokim pogledima, vrlo inteligentni. Mogu nam biti djeca, ali smo mi od njih jako puno naučili. Dakle, ovaj jedan lijepi projekt je iza vas. Nadam se da će predstava i na gostovanja. Mi se nadamo. Mi mislimo da je šteta da i ostatak Hrvatske ne vidi ovu predstavu, jer reakcije gledatelja su bile nevjerojatne, fantastične. Možda prilika da evo putem javne televizije pozovemo zainteresirane da se jave udruga Vrapčići, jer tako imate i svoju web stranicu, gdje su telefoni, pa to je zaista dobra ideja da i druge sredine pogledaju predstavu, ali još samo za kraj mi recite, pričali ste o tome koliko je zapravo i to skidanje stigme, uključivanje u društvo, pokazivanje da biti drugačiji ne znači biti lošiji je važno i za lakše, rekla je Višnja na kraju priloga, čak 70% ljudi se ne javi na vrijeme. Kako i kada se javi? Čim se na nešto posumnja, kao i u svakom poremećaju, bolje je spriječiti nego liječiti i bolje čim se na nešto posumnja, potražiti liječničku pomoć, savjet. I to je zapravo najbolji put da se bolest drži
pod kontrolom i da se bolest zapravo liječi, ili tako? Naravno, jer psihički poremećaj zaista ne znači kraj života. S njim se može živjeti punim životom, kao što smo vidjeli kroz ovu predstavu i što svaki dan mi u udruzi pokazujemo i dajemo ljudima mogućnost da pokažu svoje sposobnosti. Hvala vam što ste došli. Ja ću samo na kraju reći podatak da znanstvenici predviđaju da će depresija kroz idućih 10 godina biti drugi, a do 2030. vodeći uzrok opterećenja bolestima. Hvala vam što ste došli i još jednom čestitam. Hvala. Hvala.